Malo ćemo vas pozvat naravno na okrugli stol, kasnije prema rasporedu, tako da bih nastavio sa našim predavanjima. Dalje slijedi nam zanimljiva priča iz vrlo bliskog grada u Istri, agencija Metris. A nakon nje poslastica, riječka priča, također hrvatska domaća. I nakon toga se pomalo približavamo o zatvaranju prve jutarnje sesije koju će, imat ćemo čas, pa će profesor Šercer, ali ima još vremena do toga. Evo, predstavljam našeg kolegu, gospodina Mandića, predajem mu mikrofon. Hvala. Dobar dan, htio bih se zahvaliti gospodinu Maričiću što nas je pozvao da ispričamo našu priču. Evo, zovem se Davor Mandić, radim u laboratoriju Metris. Ovako, sam Metris je osnovan negdje u 11. mjesecu 2009. godine. Ovako, prezentacija će biti na engleskom, ja ću na hrvatskom pričati, tako da to svi razumiju. Sam Metris je osnovan u 11. mjesecu 2009. godine. Zašto smo ga osnovali? Prvo je napravljena sektorska analiza Istarske županije, gdje se otkrilo da otprilike 50% dohotka je metalna industrija. S obzirom na to da u Istri ne postoji nikakav sličan centar, odlučili smo ga osnovati. Sam centar je osnovan preko europskog projekta FARE 2006. Sama vrijednost projekta je bila otprilike oko 750.000 eura. Za početak smo trebali prostor, našli smo ga u staroj općoj bolnici Pula, to su stare kirurške sale. Kompletno smo obnovili prostore, tu na gornjoj lijevoj slici možete vidjeti hodnik, na donjoj lijevoj slici su kirurške sale, sa desne strane su slike današnjeg laboratorija. Zašto smo osnovali Metris? Prvenstveno kako bi pružili mogućnost malim i srednjim poduzetnicima u Istri i u Hrvatskoj da mogu imati nekakvo središte gdje mogu ispitivati svoje proizvode ili materijale. S godinama kako smo se razvijali, tako se naš utjecaj proširio i na Hrvatsku, a i van države. Sam Metris je podijeljen u tri odjela, imamo kemijski, mehanički i biotehnički odjel. Mehanički odjel je opremljen standardnim uređajima za ispitivanje mehaničkih svojstava metalnih materijala, tu je kidalica, šarpije bat, tvrdomjer. Zatim kemijski odjel je opremljen sa GDS spektrometrom, zatim pretražnim elektronskim mikroskopom koji je opremljen sa svim mogućim detektorima. Tokom godina smo ga upgradeali na znatno veliki nivo. Zatim tu su još razni svjetlosni mikroskopi i optički, te i biotehnički odjel koji je opremljen raznim uređajima za analizu otpadnih voda i drugih stvari. Uglavnom, tokom godina, negdje 2011. Smo odlučili malo podići konkurentnost laboratorija, pa smo tako krenuli u akreditaciju. 2011. Dobivamo akreditaciju prema 17.025 normi. Zatim dobivamo i certifikate od strane Biro Veritasa, Lloyd registra i Hrvatskog registra brodova. Ovdje na ovim slikama možete vidjeti laboratorije, mehanički laboratorij, kemijski, pretraženi elektronski mikroskop, svjetlosni mikroskopi i biotehnički odjel. Za sada najčešće surađujemo sa brodogradnjom, zato što je Uljanik jako blizu, pa smo stoga i napravili tu certifikaciju, ali tu je još dosta naših partnera, HS Produkt, zatim automobilska industrija, vodovodi, plinare itd.
Ovdje je na ovoj slici prikazana ukratko znači, naša organizacijska struktura, znači kroz tri odjela znači, imamo i šest laboratorija. Zatim smo, znači kako smo kroz prvi projekt Metris bili obnovili znači, taj dio bolnice, kupili nekakvu osnovnu opremu, odlučili smo kroz jedan drugi projekt malo upgradeati naš laboratorij, pa smo krenuli i u projekt Metris Plus. Tu smo odlučili sa kolegom Vice Šoljanom napraviti nekakvu, to jest i napravili smo eko inovaciju, znači kod obrade otpadnih voda. Krenuli smo u izradu pročistača, gdje je eko inovacija, znači sad, nisam te struke, ali uglavnom se radi o bakterijama koje pročišćavaju otpadnu vodu. Dakle, taj projekt je trajao negdje od 2012. godine i završili smo ga prošle godine na ljeto. On je bio vrijednosti oko 1.700.000 eura, gdje je znači, Metrisu pripalo prilike oko 850.000 eura bespovratnih sredstava. Znači, od tog iznosa smo napravili naš pročistač, provodili smo analize na njemu tokom dvije godine, te smo uz njega morali kupiti dodatnu opremu, te smo, znači, i uz to što smo kupili dodatnu opremu za naše ispitivanja, usput smo i upgradeali postojeću. Znači ovdje na ovoj slici možete vidjeti taj pročistač otpadnih voda. On je ovdje bio smješten u permanturi u autokampu Stupice, te se pokazao kao jako dobar uređaj. Sada smo ga trenutno iznajmili u bolnicu u Rovinj. Oni planiraju tamo provoditi istraživanja tokom tri godine, također isto na obradi otpadnih voda, te ćemo vidjeti kako će se dalje ponašati. Trenutno što radimo na europskim projektima, znači u suradnji sa Istarskom razvojnom agencijom, znači trenutno imamo prilike pet komada, znači Cluster Policy, Smartino, Roof of Rock, Next. To su nam sve projekti koji će završavati ove godine ili iduće. Dakako, već smo kandidirali prilike desetak novih projekata, znači od Horizona iz Central Europa, dakle, planiramo, to jest nadamo se da ćemo ove godine negdje na jesen ili zimu bi trebali dobiti odgovor da li smo uspjeli proći sa projektom ili ne. Nadamo se da ćemo nam barem jedan ili dva upaliti pa bi onda i proširili naš laboratorij i naše usluge. Evo, ako imate kakvih pitanja, stojim na raspolaganju. Hvala. Hvala lijepo. Evo, drago mi je, nadamo se naravno da će projekti barem jedan ili barem svi uspjeti.